Pa ovako, kao prvo, ja vidim da se svi prebacuju odgovornost na Ministarstvo graditeljstva, ja tu svu odgovornost ću preuzeti, iako dio odgovornosti uopće nije u našem resoru. Svi smo skupa u ovom zadatku. Trebamo biti svjesni činjenice da štete nakon ovih potresa koje su nas zadesile su gotovo iznosa jednogodišnjeg hrvatskog proračuna. Danas smo i razgovarali o usporednim elementarnim nepogodama u Europi koje su se događale u zadnje vrijeme i trebamo biti svjesni činjenice da obnova nakon ovakvih elementarnih nepogoda traje od 5-6 pa značajno više godina. To ne znači da vrlo brzo ne trebamo, prije svega naši građani, vidjeti svojim očima ono što ih najviše zanima, a to su gradilišta, veliki broj gradilišta. Ja sam najavio i prije tjedan dana cjelokupni plan obnove ću prezentirati i ubrzanja obnove ću prezentirati sredinom travnja. On će uključivati konkretne korake i uključivati će jasnu dinamiku realizacije gradilišta, obnove i gradilišta u sljedećih godinu dana i u periodu nakon toga. Karol,